Subota u Westgate Shopping Cityu protekla je u znaku lova na pisanice. Puno mališana sa svojim roditeljima okupilo se ovdje kako bi pronašlo pisanice skrivene po cijelom Westgateu. Pisanice su bile stvarno vješto skrivene, a oni najsretniji i najvještiji koji su ih uspjeli pronaći dobili su i vrijedne nagrade. Uzmi jaj, uzmi ga. Bravo mi! Westgate Shopping City još jednom se pokazao kao pravo mjesto ne samo za shopping, već i za dobru zabavu. Vjerujemo da bez obzira pronašli jaje ili ne, dobili nagradu ili ne, svi su izašli kao pravi pobjednici jer su se dobro zabavili. Kako si ti došla ovdje na ovaj lov na pisanice? Zašto? Zato što ja volim Uskrs. I zato što sam htjela isprobati nešto novo. I kak ti je bilo? Jesi uspjela? Koliko ti je trebalo da nađeš pisanicu? Je li bilo teško? Ne. Koja je bila tvoja taktika? Zašto si uspjela naći ovu veliku, a ne onu malu? Zato što sam prije došla u Westgate i onda sam pogledala i gore i dolje. Prije nego što je počela igra, mi smo išli po Westgateu tražiti našu prlja i onda sam da pamtio gdje su i išao sam po njih. Super. Ja znaš šta si dobio? Ti se sviđao poklon? Pa ja mislim da... Pa da, tako mi je. Dobro. Bila je gužva, bilo je lako naći jaje. Znači nisi se trebala nešto posebno. Šta se nadaš kakvom poklonu? Ne znam, Slatkiši ili igračke? igračke. I ne zaboravite, svaki dan je dobar dan za shopping, a najbolji je late night shopping u Westgateu, koji je na rasporedu već sljedećeg vikenda. Vidimo se! Westgate Shopping City.